izložba zapravo predstavlja jedan presjek kroz moj cjelokupni rad, još od studentskih dana do danas. A sav je taj rad bio obilježen i on je, kako sam rekao, i niknuo i izrastao iz vjere, iz kršćanske, katoličke vjere. I ja sam svjesno od početka nastojao na taj način pokazati da i u suvremenoj umjetnosti se može dostojno svjedočiti za vjeru. Kao što je to bilo kroz više od tisućljeća i dva skoro u umjetnosti. Mene u ovom poslu, dakle, bio sam 50 godina, pola stoljeća skoro, a koliko je za svaku pojedini rad trebalo vremena, to je, jel, kao kad. Važno je još ovdje istaknuti da sam te radove radio slobodnom svojom voljom i to rado nazivam kiparskim pjesmama. Kasnije, stvaranje Hrvatske države, dakle i padom komunizma u slobodi, dok sam u ono vrijeme na taj način svjedočio, sam se nekako odlučio i bio pozvan da i svojim radovima u sakralnom prostoru, oltarima, na figurima, raspeljima, takvim, jel, svim radovima, opet svjedočiti za vjeru, nastojati nekako živjeti, doprinijeti obnovi te sakralne kiparske umjetnosti. Slavim te, Gospode Bože naš, od srca svoga. Klanjam se Bogu zove dobom u crkvi tvojoj. Kuzma Kovačić je suvremeni hrvatski, danas se već može govoriti, klasik, koji je u minulih pola stoljeća, gotovo pola stoljeća, pokazao jednu neobično vitalnu stvaralačku putanju koja se prepoznaje po različitim formama te po neobično velikom izboru materijala, odnosno tvoriva od kojeg su te forme stvarane. Tako da se može kazati da je
u suvremenoj hrvatskoj kiparskoj produkciji, autor koji je koristio zacijelo najveći broj različitih tvoriva. Gotovo bih, mislim, ako sam dobro, ima preko 40. U širokom rasponu od klasičnih kiparskih tvoriva, dakle gline ili gipsa, drva, bronce i kamena, može se kazati da je koristio i papir i žicu, različite vrste od materijala žice, od aluminija, od željeza, zatim plastične smjese, polijesterske smjese, elemente srebrne listiće, zlatne listiće. Te je, dakle, u tom golemom spektru tvoriva oblikovao vrlo prepoznatljivim obilježjima vlastiti kiparski jezik. On se prepozna između ostaloga i po njegovom dahnuću, gdje se uvijek čita da je ono uglavnom dominantno, ima ishodište u kršćanskom nadahnuću, u kršćanskoj duhovnosti, i da je ta ishodišna točka prepoznatljiva od njegovih prvih radova, neovisno da li su one oblikovane u apstraktnom diskursu ili pak u figuralnom, da li su manjih ili većih formi, da li su postavljene u sakralnom prostoru ili u javnom prostoru, da li su u intimnome, privatnoj nekoj kolekciji. Uvijek se prepoznaje ta Kovačićeva opredeljenost u stvaralačkom smislu riječi kršćanska, ali da kako od naročite važnosti je naglasiti činjenicu da su forme prepoznate od prvih njegovih kiparskih dijela od 70. godina svjetskog razdoblja primarno kao likovna dijela. Kritika koja je, recimo tako, i ne teistička, dakle ateistička, nije mogla ne vidjeti da je riječ o dijelu koje sadrži visoke estetske vrijednosti likovne i da je to dijelo zatvorena kiparska forma i kipar Kovačić je kao takav prepoznat. Neovisno, ponavljamo, motivu, pa i o samome nazivu dijela. Dakle, on je to svoje ishodište i samim nazivom dijela podvlačio, ako tako mogu reći, to jest imenom dijela, primjerice Melankolija svetog Tome Akvinskoga, jasno govori da je riječ o svetu svetom Tomi Akvinskome. Ili pak ovdje forma koja zove sedam smrtnih grijeha, jasno da su to glavni grijesi ili sedam smrtnih grijeha u dogmi ili nauku katoličke crkve, nešto što je temelj nauka, što svaki kršćanski vjernik dobro zna. Kuzma je, dakle, od samoga naziva do velikih dijela kasnije kojih je dobivao u prepoznatljivim formama, figuralnim, bilo da je riječ o Kristovome tijelu, bilo da je riječ o tijelu ovoga blaženika ili onoga sveca, sva su ta dijela zapravo govorila istim jezikom, jezikom kipara kršćanskog nadahnuća u rasponu u dugoj kronološkoj liniji od gotovo 50 godina.